Poštovani hrvatski branitelji, cijenjeni uzvanici, predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na otvorenje uređenog prostora Regionalnog centra za savjetodavnu i psihosocijalnu podršku hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata u Osijeku. Savjetnik i otpravnik poslova veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država u Republici Hrvatskoj. S obzirom na značaj projekta za Osijek i hrvatske branitelje sa ovog područja, pozivam gradonačelnika grada Osijeka Ivana Radića da nam se prigodno uvijek. Slike koje dolaze iz Ukrajine, mislim da upravo mi ovdje u Slavoniji imamo sjećanje na to, da se osjećamo sa državljanima Ukrajine i nudimo im svaku moguću pomoć, podršku, pa tako u gradu Osijeku imamo i prihvatni centar za povezanost i sličnost oružanog sukoba u Ukrajini i oružanog sukoba koji pred 31 godine, 32 godine započeo kod nas ovdje u Hrvatskoj. And our veterans. We recognize our sacred obligation to take care of them when they come home. Both the US and Croatia will always honor our duty to those who have sacrificed in defense of our countries and our values. That bravery and sacrifice is something we are especially reminded of during these difficult days in Ukraine. We're very pleased to support this project and thank you. Naše strateško partnerstvo u Hrvatskom ostaje snažno i nastavlja rasti. Veleposlanstvo SAD-a se raduje nastavku zajedničkog rada s hrvatskom vladom u smislu podrške hrvatskim braniteljima. Procesu uspostave i uređenja ovog veteranskog centra u Osijeku. Dear Mr. Fleming.